在爱布里呢。Poštovani gledatelji Bulina, dragi bočari, u nedjelju su prvenstvenu utakmicu prve županijske bočarske lige na terenima ispod Petke odigrali Montovjerna i Hidroelektrana Dubrovnik. I dok gledate kadrove s tog susreta, evo i rezultata svih susreta proteklog vikenda. Druga hrvatska bočarska liga, Dubrovnik-Neretva, Umčani Prud 20:4, Omladinac Mokošica 18:6, Rijeka Torcida Osojnik 15:9. Danas igraju Sokol Hvidra Gromača, a u srijedu igraju Postranje i Slaven. Trenutni poredak, Postranje vodi sa 12 bodova koliko imaju Rijeka i Umčani. Na posljednjem mjestu bez osvojenog boda su Sokol i Mokošica. Od vrijednih rezultata ovog kola izdvojimo štafetno izbijanje. Svičarević Memunić, par Torcide Osojnik, pogodili su 33 boće iz 44 izbačaja. Prva županijska bočarska liga Dubrovnik-Neretva, peto kolo, Montovjerna Hidroelektrana Dubrovnik 16:6, kadrove tog susreta upravo gledate, Strijelac Doni Brgat 11:11. U ovom kolu slobodan je bio Komolac Ombla. Komolac Ombla vodi s 12 bodova, Doni Brgat je drugi s 7 bodova, Strijelac treći s 5, slijedi Montovjerna s 4, a na posljednjem mjestu je Hidroelektrana bez osvojenog boda. Od rezultata izdvojimo u brzinskom izbijanju rezultat Antonija Miljevića, člana Strijelca, imao je 23 pogotka iz 42 izbačaja. Druga županijska bočarska liga, Dubrovnik Župa Konavle, Obod Konavle 7:9, Brgat Bosanka 12:4, Zrinski Pridvor je 8:8 i Uskoplje Petka 12:4. U vodstvu su bočari Konavala s 12 bodova ispred Bosanke koja ima 9 bodova. Druga županijska bočarska liga Pelješac, drugo kolo, Orebić Brijesta 10:6, Sveta Ana Duba Stonska 10:6 i Ponikve Putnikovići 12:4. Vodi Sveta Ana sa 4 boda, ispred Ponikava, Dube Stonske i Orebića sa po 3 boda. Putniković je na 5. mjestu 1 bod, Brijesta je posljednja na 6. mjestu bez osvojenog boda.